Hvaljeni su, dragi prijatelji, dragi pratitelji. Evo, nekako sam motiviran javiti se svome narodu zbog događanja koje ne možemo zaobići, koji se tiču našega naroda u Bosni i Hercegovini, ili ja volim reći u Herceg Bosni, jer nažalost Bosna i Hercegovina kao Bosna i Hercegovina postala je ona zla maćeha našega naroda i Hrvati se na neki način moraju odreći da uopće imaju bilo kakve veze sa tom i takvom Bosnom i Hercegovinom koja, nažalost, upravo protiv svoga naroda, protiv jednog dijela svoga bitnoga dijela svoga naroda smišlja najgore opačine, najgore prevare, najgore klevete. Naravno da govorimo o svemu onome što se proteklih i godina, a i dana događalo i što na neki način kulminira s onim događajima koji bi se mogli dogoditi sutra u Širokom Brijegu, jer eto, nažalost, jedan demonizirani islamist je pozvao i organizira odlazak 1000 muslimana na klanjanje u Široki Brijeg. Sad govoriti o svim motivima koji stoje iza toga i što se stoji iza toga bilo bi u ovom trenutku teško i možda ne bismo imali toliko vremena, niti sam se ja dovoljno dobro pripremio da bi mogao sve to analitički poraditi, ali nažalost bojim se da nekako ta priča stradanja hrvatskog naroda nastavlja se i nažalost neće se uskoro završiti. Ne mogu ovdje ne spomenuti ili ne mogu zaobići da sam puno puta u zadnje 2 godine upozoravao naš hrvatski narod s kime Izrael ima posla, jer upravo naši Hrvati u Herceg Bosni i u stradanjima koje su imali od islamista u Bosni i Hercegovini su stradavali upravo od istih takvih ljudi, organizacija koje su na djelu i u Izraelu, i osobito da su mnogi od tih ljudi koji su dolazili iz arapskih zemalja bili aktivno uključeni i u događanja na Bliskom istoku i radili protiv izraelske države, tako i na isti način i po istim modelima su radili protiv Hrvata u Bosni i Hercegovini, i osobito kada je bio vrhunac tog rata, osobito su pokazivali svu svoju bestijalnost i brutalnost u jako puno zločina u kojima, nažalost, ne govori javnost, ali što je najžalosnije, ne govori ni hrvatska javnost. Naravno da sutrašnji dan može imati grozne posljedice. Ja imam neko svoje razmišljanje što bi moja braća Hrvati trebala sutra učiniti. Dati ću jedno svoje mišljenje, ono je samo moje mišljenje i nekako vidljivo je da je ovo duhovni boj. Hrvati su u ratu i u ratovima 90. godina pobjeđivali, ali ovo je sada vrijeme duhovnog boja. Ukoliko sutra muslimani dođu klanjati u Široki Brijeg, moj je prijedlog da se hrvatski narod duhovno bori protiv tih demoniziranih ljudi, da se okupe u crkvama, da se okupe na molitvu, da zvona crkava zvone cijeli dan od jutra do mraka, da ne prestaju i da molitvom uzvratimo na molitvu. Eto, sjetimo se proroka Ilije i onih vračara i lažnih proroka koji su pokušali nadjačati Iliju, ali on je bio od Boga pozvani čovjek i Božji čovjek i nadjačao je sve te lažne proroke. Tako da evo, ono što mislim da bi svakako trebalo sutra izbjeći bilo kakvu provokaciju ili ne daj Bože da dođe do nekakvog fizičkog obračuna, jer oni to jedva čekaju. Moramo zapamtiti da su upravo njihova strategija je izazivanje nereda, izazivanje čak i mučeništva, a mi smo oni koji slave život, koji vjeruju u molitvu, i ja pozivam svoju braću Hrvate u Širokom Brijegu da upravo odgovore molitvom, duhom. Čak bi možda i preporučio da sutra zatvore sve dućane, da zatvore sve lokale, da se jednostavno svi povuku u molitvu, da čak na neki način da ih i puste da oni pokažu tko su i što su, i da svijet u stvari vidi pravu sliku onih
koji sutra dolaze klanjati se nekom samo njima znanom Bogu. Evo, naravno da je kod mene jako velika emocija, razmišljao sam i razgovarao s nekim prijateljima, možda i otići dole, ali znate, postavlja se pitanje, da, otićemo dole i što mi možemo i smijemo u ovom trenutku napraviti, što je mudro i pametno. Muškarac, čovjek, vojnik, pogotovo bivši vojnik, dobije tu jednu želju, možda barem pokazati se, tu smo, ima i nas, ali mislim da je ovo sad trenutak jedne mudrosti u kojoj moramo mudro postupiti i pouzdati se u Božju pomoć. No, ovo su sve znakovi da Hrvati moraju biti spremni, da moraju biti spremni za svoj dom. I neki dan kada sam i gledao taj mimohod naše hrvatske vojske, shvaćao sam u stvari da naša vojska mora biti snažna, da mora biti jaka. Ja sam se uvijek zalagao za snažnu i jaku vojsku i moj model kako hrvatska vojska treba izgledati u svakom segmentu svoje obrambene pozicije je upravo izraelski model. I evo, mislim da trebamo u svakom slučaju izbjeći provokaciju koja bi izazvala bilo kakav sukob sa islamistima koji će sutra doći u Široki Brijeg. Pozivam evo još jedanput braću Hrvate u Širokom Brijegu i okolici da uđu u molitvu, da uđu u mir, da uđu u pouzdanje Boga i naravno nemoj ni slučajno to ne znači kukavičluk, jer povjerenje u Boga i stavljanje povjerenja u Božje ruke je u stvari i na neki način jedna od najvećih hrabrosti koju čovjek može imati. Dosta sam ovih dana pratio portale u Bosni i Hercegovini i nevjerojatna je količina mržnje koju imaju islamski portali koji šire muslimani. To je tolika količina mržnje, tolika količina prijezira, tolika količina nezahvalnosti prema Hrvatskoj državi koja je dala slobodu Bosni i Hercegovini, koja je žrtvovala svoje ljude da oslobode koridor prema Bihaću. I ne samo koridor prema Bihaću, Hrvatska vojska je imala jako puno borbenih operacija u Bosni i Hercegovini gdje je oslobađala prostore i oslobađala pritisak na armiju Bosne i Hercegovine i sam sudjelovao u proboju prema Bihaću i nažalost kakva je to količina nezahvalnosti, kakva je to količina izvrtanja i izokretanja povijesti da je to nevjerojatno. Ja se moram i nemoguće je ne složiti se sa tvrdnjom admirala Domazeta i mi to moramo cijelo vrijeme govoriti. Bosna i Hercegovina bila je agresor na našu domovinu Hrvatsku. Preko 2/3 snaga koje su napadale našu domovinu dolazile su iz Bosne i Hercegovine. Evo ponavljam, i mi to neki već duže vrijeme tvrdimo da je Bosna i Hercegovina bila agresor. Ja sam sam u Vukovaru, kad sam zarobljen u svojoj knjizi, opisujem to muslimane koji su se pozivali na Jugoslaviju, koji su se borili za Jugoslaviju. U to vrijeme dok je Hrvatska krvarila, za njih to nije bio rat, to nije bio njihov rat. Praktički narod Hercegovine i prvi stao protiv te vojske i spriječio baš na Širokom Brijegu i prodor prema Hrvatskoj svojim tijelima. I upravo iz Bosne i Hercegovine je došlo preko 2/3 zla koje je zadesilo Hrvatsku, a da ne govorimo o onom zlu koje je Hrvate slijedilo u ratu protiv muslimana. Naravno da se ovdje i prepoznaju određene kuhinje. Mi smo nažalost utopljeni u ovaj globalni masonski zli svijet i ovdje nije isključeno ni da to što se događa u Bosni i Hercegovini u odnosu na Hrvate da ima veze i sa najvišim strukturama obavještajnih službi i nekih zemalja koje predvode tu masonsku kliku kao što je Britanija, kao što je Francuska. Naravno uvijek su koristili te korisne budale iz elitističkih struktura same Srbije, tako da zasigurno da bi i njima odgovaralo da na neki način zakuhaju između Hrvata i muslimana i na dobrom su putu, jer idealno bi bilo jednim udarcem riješiti se dvije muhe. Naravno ovdje ne smijemo zanemariti i utjecaj svjetske politike i svjetskih događanja koji se događaju u odnosima između takozvanog istoka i zapada, a ovaj prostor na kojem mi živimo je idealan
kako bi se moglo i na neki način raskusurivati, a i prebacivati težište pažnje sa onih pozicija u svijetu koje su u biti vrlo bitne. Naravno, nisam sada ovdje pripremio ovaj video da bi analitički njemu pristupio, ali sve ovo što se događa i što se krčka i kuha u Bosni i Hercegovini s našim narodom zasigurno nam daje jasan pravac da Hrvatska mora biti ujedinjena, da hrvatski narod mora biti ujedinjen, da hrvatski narod mora biti spreman za svoj dom i da hrvatski narod mora obraniti svoj narod Herceg Bosne po svaku cijenu. Evo, ja se nadam da ste me razumjeli. Ja molim Boga, molim Gospoda Isusa Krista za mir u našoj domovini, za mir u našem narodu, ali nemojte nikada smetnuti s uma da su, nažalost, u Bosni i Hercegovini oni koji su protiv hrvatskog naroda vrlo sličnog karaktera i doktrina i razmišljanja i programa kao što su i oni tamo u takozvanoj Palestini, to jest Gazi, zapadnoj obali i u svim onim okolnim zemljama koje napadaju Izrael. Dragi Hrvati, osvijestimo si to, budimo spremni i pouzdajmo se u Boga Oca, u Gospoda Isusa Krista, obratimo se njemu koji je naš jedini spasitelj, jedini otkupitelj, jedini zagovaratelj pred našim Ocem i sva je snaga u imenu Isus. Evo, braćo i sestre, neka vas sve blagoslovi, čuva, brani i štiti dobri naš Bog, Bog Izraelov, u svetom imenu, imenu nad svakim imenom, imenu Gospodina Isusa Krista našega. Svako vam dobro i mir Kristov.